Za kako kažu jadikovke ministra Fuksa da imamo previše knjiga koje su usto i preskupe, SDP-ovci su puni razumijevanja. Ali bi rado čuli tko je za to odgovoran. Niti jedna knjiga, pa da tako kažem, niti ona prekobrojna knjiga, nije došla u naše škole tako da je pala s Marsa. Svaka, pa i previsoka cijena knjige je imala potporu izravnu ili neizravnu ministarstva. A ministarstvo u kojem je kadar ostao isti, kaže oporba, neće riješiti problem udžbenika bez novoga nacionalnog kurikuluma. Taj kurikulum ovako o meni izgleda ko jeti. Svi o njemu pričaju da postoji, a nikoga vidio nije. Ministru Fuksu oporba prigovara da samo ponavlja svoje prethodnike kad obećava lakše torbe i jeftinije udžbenike. Ali HDZ-u priznaje da je promijenio retoriku. Barem u odnosu na Primorčevu eru besplatnih knjiga za sve. Nema besplatnih udžbenika, nego ima udžbenika koji zavisi ko plaća. Da li plaća država, roditelj, županija. Znači taj udžbenik ima svoju cijenu. I nju će od sad određivati ministar. Svake će školske godine propisivati najvišu cijenu pojedinog udžbenika. Problem je samo što nitko neće propisivati njegovu kvalitetu, kaže SDP i tvrdi da su glavna tema svake priče o knjigama nakladnici. Ma baš mene briga za nakladnike. I što ministarstvo i koliko ono u svemu tome želi zadovoljiti nakladnike. Nikad se ne govori o učenicima. Oni moraju pucati po tom zakonu, ali dobro je što su svi ostali za ovaj zakon. Zahvaljujem. Za pucanje po HDZ-ovim zakonima SDP je danas dobio pojačanje. Zastupničku prisegu dala je Karolina Leaković i tako sjela na mjesto koje je donedavno pripadalo novom hrvatskom predsjedniku. A odale na Pandučak. A nakon političke rasprave slijedi stručna, a ta je često glasnija i opasnija. Udžbenici su i struku dignuli na noge, čini se važnije koliko stoje kažu nego što piše. A riječ je o onom najvažnijem znanju naše djece. Sunčica Findek. Obično su podijeljena mišljenja, ali oko novog zakona o udžbenicima ministarstvo je bilo, izrazimo se športskim rječnikom, jedini obrambeni igrač. Prvi su u napad krenuli nakladnici. Mislim da nije u redu da čelna osoba, da ministar po zakonu može biti taj koji će svake godine odobravati cijene. Osim zbog cijene, Fuks je stao na žulj nakladnicima i zbog toga što je zakonski zabranio donacije nakladnika po školama. Njima je zakonom zabranjeno davanje poklona koji su veći od iznosa od 100 kuna i ukoliko se to utvrdi postoje naravno sankcije i za nakladnike, ali i za one koji su takovu donaciju primili. U napad su krenuli sindikalni čelnici, kažu Hrvatska je opet otkrila toplu vodu. Dok Europa ne poznaje ograničavanje broja paralelnih udžbenika, mi eto to uvodimo, a s druge pak strane sva Europa poznaje eksperimentalni period upotrebe udžbenika, mi to novim zakonom ne predviđamo. Novim zakonom udžbenici će se birati na razini aktiva škole, a svoje mišljenje daće i vijeće roditelja. Nisam baš sasvim sigurna koliko je to sretna okolnost da su dakle roditelji ti koji posljednji odlučuju o odabiru udžbenika. To je ponižavajuće za roditelje koji će u nekakvom sastanku jednostatno, dvostatno trebati dizati ruke i ako takav zakon bude da jednostavno se ne prihvata takvog posla jer oni za to ipak nisu kompetentni. Vijeće roditelja je uvedeno kao jedan dodatni faktor pravednog, pravilnog i objektivnog odlučivanja o udžbenicima koje je neka škola odabrala. A što će se dogoditi ako roditelji nemaju primjedbe na cijenu ili kvalitetu papira udžbenika, nego samo na sadržaj nastavnog programa? I pitaju primjerice, zašto 11-godišnjak mora znati što je korijenova dlačica, sve vrste korijena u biljaka i presjek lista, a gimnazijalac detaljnu proizvodnju sirovog bakra i željeza, naravno popraćenu formulama. Ako jest cilj da time fasciniraju svoje vršnjake u Europskoj uniji, cijena je previsoka.